nije lako biti prvi, pa makar i na vratima. Shvatio sam da otvaranjem vrata otvaram čitav svijet luksuza, dobrih usluga i svih mogućnosti koje naš resort nudi. Pored prijateljske atmosfere na poslu, umjesto sezonskog imam godišnji ugovor. Plaćen prekovremeni rad i još mnogo pogodnosti, ali neće vam otići sve. Maestralno sam bacio svoje kockice na sreću. Ovdje smo svi prijatelji i bez šale, fantastično mjesto za posao. Ove godine pridružite se našem maestralnom timu. Uhvati šansu, pronađi svoj tim. Prijavite se.